Danas je prvi dan škole za Sonika.exe. Napokon postoji škola za sve Sonike.exe. Hoćemo li uspjeti položiti sve predmete i dobiti diplomu Sonika.exe? Da to provjeriš, ne zaboravi ostaviti like, pretplatiti se na kanal i uključiti zvonce, ili ćeš pasti sve predmete. Položimo sve tečajeve, idemo! Dobro. Došlo je vrijeme da počnu sati. Napokon sam ovdje u školi Sonika.exe. Čini se da će ovo biti vrlo, ali zaista vrlo zanimljiv tečaj. I prije svega tu si ti, Mališa. Jesi li ovdje sam? Izgledaš jako spremno. Da, gospodine, bit ću najmoćnija točkajica od svih. Još sam na prvoj godini, ali imam puno toga za pokazati. Tako mi se sviđa, mali. Predani dečki su najbolji. I vidi. Tko si ti? Izgledaš prilično moćno. Ja imam moć Shin Sonic Tailsa, dovedenu do točke Exe. Ja sam onaj koji će uzeti sveučilišnu diplomu, tako da bolje mi ne pokušavaj, luzeru. Dobro, vidjet ćemo, jer tko se zadnji smije, najslađe se smije. A vama, što je? Jeste li vi braća ili nešto? Što radite ovdje? Hvala na savjetima, braco! Obećavam ti da ću biti odličan .exe! Zato i jesmo braća! Dobit ćeš sveučilišnu diplomu! Vjerujem u tebe! Majko moja, kakva je situacija? Ovi neće ništa postići, pogotovo protiv mene. I gle što imamo ovdje. Ove forme izgledaju jako moćno. Ovo je moja godina, Sonic X. Osjećam to. Nema nikoga tko mi može parirati. Bez sumnje ću dobiti diplomu. Pazi se, nemoj vjerovati creepypastama, jako su opasne. Majko moja, ova dvojica stvarno izgledaju kao da su na visokoj razini. Morat ću biti oprezan. I koliko vidim, tamo su dva čudna tipa i još dva čudna tipa tamo. Što je ovo, dovraga? Ajmo, nastavi! Još klekova! Moramo se nabildati da budemo najbolji creepypaste! Ja ću uzeti tu diplomu. Ja sam najbolji i još sam jako zgodan. Ja sam novi creepypasta, nadam se da ću biti dobra. I ja sam nov, ali moj otac radi u ovoj školi i sigurno će srediti da položimo. Zar ne, tata? Tišina, sine, ne pričaj takve gluposti. Položit će onaj ko to zasluži i ja ću se za to pobrinuti. A ako ne, progutat ću ga zajedno s cijelim planetom i morima. Vidi, stvarno ste svi prilično jadni. Osim ovog ravnatelja škole, on izgleda stvarno jak. I na kraju, ostali ste vi. Ja sam originalni Sonic.exe i ja ću biti taj koji će odnijeti titulu, bez sumnje. Bog, želiš li se sada zabaviti s nama? Hajde, želiš? Majko moja, sve manje pratim modne trendove i creepypaste koje su sada popularne. Ne sviđa mi se taj beskorisni tip koji pleše. Uglavnom, vrijeme je da idem u školu. Želim ući. Profesori. Sonic.exe, dobrodošao u našu školu. Ako želiš biti najveći creepypasta na svijetu, prvo ćeš morati ući, ali ući ćeš samo ako te ljudi podrže. I ostavi like, pretplate se na kanal i napiši tvoje ime u komentarima. Prijatelji, pokažimo im od čega je napravljen najbolji creepypasta u povijesti. Brzo! Od sada imaš samo 20 sekundi da ostaviš like, pretplatiš se na kanal i uključiš zvonce, ili ćeš pasti sve predmete. Osim toga, ako u komentarima napišeš riječ Sonic.exe, srećeš ih položiti s odličnim uspjehom. Da sam na tvojom mjestu, požurio bih jer vrijeme ističe. Ne! Dobro, prijatelji, iskreno ste nevjerojatni i već smo u učionici. Da vidimo što se događa, jer sam spreman dati sve od sebe. Dobrodošli na prvi tečaj škole Sonika.exe. Svi ste ovdje da postanete veliki Sonic.exe. I nadam se da ćete to uspjeti postići, jer ćemo tako osvojiti cijeli planet Zemlju. Mi smo profesori prvog tečaja i vrlo je jednostavno. Samo trebate točno odgovoriti na jedno pitanje ako želite napredovati. Upravo tako. A pitanje glasi: što je najvažnije za Sonika.exe? Krv je uvijek najvažnija za nas. Vrlo dobro, jer se njome hranimo. Poženo! Najvažnije za nas je nemati skrupula i nikada ne sumnjati ni u kakvoj situaciji.
Uvijek biti sposobni učiniti što god je potrebno. Vrlo dobro, Sonic.exe nikada ne smije sumnjati. Poženo. Ubiti i ubiti! Sonic.exe uvijek mora ubijati i nikada ne smije prestati ubijati. Nikada! Pa da, zapravo odgovor nije loš. Poženo. Sonic.exe mora znati plivati jako dobro. Jedino u čemu plivamo je krv naših neprijatelja. Pausi! Najvažnija stvar za nas je brzina. Što smo brži, više žrtava možemo pokositi. Vrlo dobro rečeno. Nikad nije dovoljno žrtava. Prošao si. Pa to je očito, moramo imati motorne pile, puno motornih pila, da možemo isjeći na komadiće svakog neprijatelja. Da! Da, dobro je imati motorne pile, ali trebali bismo moći imati bilo koje oružje na svijetu. Pausi. Najvažnije je znati sakriti se na bilo kojem mjestu i uvijek računati na faktor iznenađenja, kako bismo eliminirali svoje neprijatelje. Vrlo dobro. Dobar šok uvijek puno pomaže da uhvatimo neprijatelje nespremne. Poženo. A najvažnije je biti turbo nabildan da možeš dobro udarati. Naravno da treba biti u dobroj fizičkoj formi, ali baš toliko turbo nabildan ne moramo ići u teretanu. Au, iako želim ići u teretanu s tobom. Najvažnije kod Sonika.exe je užas koji može usaditi svakoj svojoj žrtvi. Natjerati ih da drhte i osjete pravu moć Boga. Vidi se da je ovaj tip bio prvi od svih. Stvarno puno znaš. Čestitam, položio si. Vrlo dobro. Svi koji ste položili idete u sljedeći razred. Ostali, bolje da idete brati cvjetiće ili nešto za creepypaste. Niste mi za što. Pa da, uspio sam. Idem ravno u drugi razred. Ova creepypasta diploma bit će moja. Dobro. Dobrodošli na drugi sat, u drugi razred. Ja sam vaša profesorica Emi.exe i naučit ću vas umjetnosti zavođenja. Jer ponekad, iako to ne znate, moramo zanesti naše žrtve kako bismo ih kasnije mogli eliminirati. A ako niste dobri zavodnici, pašćete kod mene. Moram biti dobar zavodnik. Majko moja, moram razmisliti što mi točno pada na pamet kako bih mogao zavesti žrtvu. Iako sam srećom posljednji u redu, imam vremena smisliti nešto i to ću sigurno napraviti bez ikakve sumnje. Vrlo dobro, počnimo Lordic, bez da me gledaš. Kako bi me zavodio da me povedeš sa sobom? Hej ti, dođi u moj kombi, imam bombone, želiš li bombone? Ajme bože, kako si staromodan, pao si! S tim više nikoga ne zavodiš! Sada je tvoj red, sin Sonic.exe, da vidimo što ti možeš napariti! Želiš li ići brže nego što si ikada mogao zamisliti? Želiš li osjetiti što je prava moć i prava brzina? Onda pođi sa mnom i otkrićeš još jedan zid. Ajme bože, ovo je najbolje zavođenje koje sam vidjela već dugo! Prošla si, sad je tvoj red, Soniku, originalni Punto.exe! Da vidimo što si napravio s vremenom! Želiš li imati nadrealnu moć u svojim rukama? Želiš li osjetiti što znači biti pravi bog? Onda budi .exe i pridruži mi se. Pomalo, zastarjelo, ali dobro. Može proći, odabeno. Hajde da vidimo, Sonic X exe, tvoj red. Da vidimo što možeš napraviti. Želiš udice? Dušo, ja imam udice i šite. Imam sve što možeš poželjeti. Moja moć je potpuno nedostižna. Ja sam najmoćnija i imam udice. Udice. Pokušavaš li me zavesti ili mi prodati stroj za udice? Pala si! Sad, wow, tvoj je red, Black Sun Sonic. Kako bi ti usisala žrtvu? Jesi li ikada osjetio moć tame i sav njezin sjaj? Jesi li svjestan da tama može nadmašiti svaku granicu koju si ikada zamislio u svom životu? Dođi sa mnom i tama će te zagrliti i nikada te neće pustiti. Ajme bože, ti si također jako dobar. Super si položio.
I na kraju, novi Sonic.exe. Što si sposoban učiniti? U redu, imao sam vremena razmisliti i imam savršenu strategiju. Kombinirajući ono najbolje što je svatko napravio, mislim da mogu izvesti stvarno dobro zavođenje. Mesto, želiš li doći upoznati Cristiana Ronalda i Mesija? U mom tamnom kombiju koji ide jako brzo. Stvarno misli da ćeš me zavesti s memom? Ti si lud! Nemam drugog izbora nego ti dati jedinicu. Ne, upravo će mi dati jedinicu, brzo razmisli. Imam. I također možeš upoznati Taylor Swift. Rekao si, Taylor Swift! Woohoo! Da, ovo je najbolja zavodnička patika u povijesti. Prolaziš s najboljom ocjenom od svih. Svi koji su pali, van. Oni koji su prošli idu u sljedeći razred, a ja idem gledati Taylor Swift. Da! Dobrodošli na završni tečaj. Ja sam Shadow.exe, vaš profesor posljednjeg tečaja i onaj koji će odlučiti tko ima pravo na sveučilišnu diplomu. Kao što možete vidjeti, suočit ćete se s nevjerojatnom stazom koja se zove Kraken. Ko uspije napraviti cijeli krug na Krakenu u 30 sekundi, osvojit će sveučilišnu diplomu. U slučaju izjednačenja, bit će borba do smrti. Ha. Tama mi daje više, brzine nego i kome. Ovo je moj trenutak. Na prvom satu sam rekao da je brzina važna i sada ću to dokazati. Oduvijek sam bio najbrže čudovište. Nadam se da ću moći zadržati tu titulu. Dobro, sada ili nikada. Najbrži creepypasta o Sonicu mora biti brz. Sviđalo nam se to ili ne. Dakle, kako sam opet posljednji na redu, zagrijavat ću se do kraja, da pokušam uspjeti. Prije svega, Black Sun Sonic, izvoli. Pokazat ću da sam nezaustavljiv. Za 3, 2, 1, kreni. Naravno, moja tama bit će iznad svega. Pobjedit ću Krakena na ovoj stazi, u redu. Dobro mi ide, vozim prilično brzo, zar ne? Sada je vrijeme da aktiviram letenje. U redu, ide mi prilično dobro. I dalje se vrtim ovdje. Cijelu ovu cijev prolazim savršeno. I evo, dolazi trenutak da se suočim s Krakenom. Dođi ovamo. Glupane! Idem po tebe. Idem. Ajmo. Mogu pobijediti ovu prokletu zvijer. Izbjegavam njezine bombe. Da! Ovo je moj trenutak da ostvarim svoj cilj. Jest. Čestitamo, Black Sun Sonic je završio utrku i trenutno je osvajač sveučilišne diplome. Sada je red na sljedećeg sudionika, Shinsonic.exe. Brž sam i okretan. Ovo je moj trenutak da to dokažem. Naprijed, za 3, 2, 1, kreni! Evo me, ništa me neće zaustaviti. Imam snagu pravog .exe-a. Čak i ako sam novi creepypasta, ništa me neće moći zaustaviti. Izgubio sam malo vremena. Hajde. Moram požuriti ili će vrijeme nastaviti raditi protiv mene. Toliko sam brz da trčim po vodi. To niste očekivali. Hajde. Ide mi odlično. Malo sam se izgubio, ali idem dalje. Hajde, ovo je skok pa ću ga napraviti. Hajde. Ne smijem odustati. Suočit ću se s Krakonom i uništiti ga. Jer očito sam ja najmoćniji. Ja sam najjači. Ja sam najbolji. Shinsonic.exe. Vrijeme! Diskvalificiran si Shinsonic.exe. Prokletstvo! Moj život više nema smisla. Sada je red na velikog koji dolazi obraniti svoj naslov. Sonic.exe original. Ja sam Bog. Pa kreni za 3, 2, 1, vrijeme! Evo me. Pokazat ću da sam ja originalni creepypasta. Sve ove kopije su nastale zahvaljujući meni. Ja stvarno znam kako se trči po vodi, Pazuato. Ja stvarno znam održavati brzinu i vratiti se na stazu kad treba. Ja sam pravi .exe. Ajmo. Tako se to radi. Idem jako brzo. Ja sam ovaj naslov osvojio prije mnogo godina i sada me nove generacije neće svrgnuti. Zovu me boomerom. Kažu da sam gotov i zaboravljen na internetu, ali ja sam najmoćniji. Kraken, pripremi se, dolazim po tebe. Ovo je tvoj trenutak da izgubiš. Pred originalnim Sonicom. Vrijeme!
Diskvalificiran si Sonic.exe, ostao si u prošlosti. Izgleda da sam na kraju ipak ja, boomer, dovraga. A sada je red na novog Sonika.exe. Za kraj, ako ne uspiješ, nećemo imati pobjednika sveučilišne titule. Cijeli moj sveučilišni život, cijeli moj školski život svodi se na ovaj prokleti trenutak. Mogu to učiniti. Ako izgubim, sve će zauvijek biti gotovo. Ali ako pobjedim, tada ću ostvariti svoj cilj i moći ću se boriti za titulu. Sprayman Sam! Krećemo za 3, 2, 1, vrijeme. Evo me! Idemo. Moram biti brži od Sonica.exe. On je ostao izgubljen u Krakenu. Ali znam da sam nov. Znam da mogu smisliti nešto drugačije. Znam da mogu preokrenuti situaciju na drugi način. I to ću i učiniti. Ajde do vraga! Kako mogu stići prije do Krakena? Idemo. Dobro, penjem se kroz cijev. Jedva mi je ostalo vremena za reakciju. Sad ili nikad, ovo je moj trenutak. Krakene, ovo je moja creepypasta moć. Da vidimo tko je jači. Pravi Sonic.exe sposoban je suočiti se sa svakom nedaćom. Hajde Krakene, iznutra. Uništit ću te. Ha, da, uspio sam, prošao sam. Vrijeme mi ističe, zato brzo. Ažme, za dlaku. Wow, ovo je nevjerojatno. Prvi put u povijesti imamo izjednačenje. Dakle, morat ćete se suočiti u posljednjem izazovu koji će odlučiti tko će odnijeti titulu. Sretno! Dobrodošli u posljednji izazov. Nalazimo se na vrhu grada i ovdje se morate boriti do smrti. Borba bez pravila, a pobjednik odnosi sveučilišnu titulu. Završit ću s tobom, jadni čudovište, i postaću novi vođa creepypasta. Moja moć je porasla i to ću sada odmah dokazati. Borite se za titulu za 3, 2, 1, sad! Naprijed, grupane! Neću imati milosti! Da vidimo kako ćeš to podnijeti. Gdje je? Kako si izašao odatle? Dođi ovamo. Ne bježi od mene sa svojom tamom. Kako tako jako udaraš? Gdje si, prokletiče? Izađi gdje god da si. Odmah. Gdje se sakrio? Ta tama je jako moćna. Ali nije dovoljno moćna da me uništi. Evo ti tu zraku. Što si mi učinio? Pusti mi. Dosta. Ta tama je opasna. Ali ja sam još opasniji. Evo ti, da! Ivo! Nećeš izdržati nijedan moj udarac. Ovo je moć novog Sonika. .exe koji će zavladati generacijom. Konačna sudbina! Dosta! Pa, Black Sun Sonic. Imaš li posljednje riječi? Iskreno, nije me briga. Zato molim te, ušuti i učini nam uslugu. I nestani. Već! Jer ja i nitko osim mene sam novi creepypasta. Novi Sonic.exe koji će imati sveučilišnu titulu. Zato, profesore. Sjajno si to napravio. Dostojan si. I ja ti dodjeljujem sveučilišnu diplomu Sonic.exe. Hvala, profesore. Upravo to sam i očekivao. A sada, kad je diploma moja, osnovat ću još škola. Napravit ću još creepypasta. I svi ćemo imati svoj dio. Svoj komadić torte. Da uklonimo svakoga tko nam se nađe na putu. Jer ja sam novi i pravi Sonic.exe.